Đó là gì? Cái kia chữ đó là gì? Ôi, Alan, này kỳ đi xa, phải là chưa bị cả. Đâu, ai nói thôi nó. Sao mà xa, krom nó. Nè, xa cao, xa, tiêu, nà đi xa, xíu, ai. Ê, vì mà đốt xa, tì gà, ai, vè, xí, bố, xu, bố, lê, chè, lộ. Hà, kì, nà, rà, nó, nì, lô, xíu, ai, tu, bố, bố, xíu, ai. Ai, mo, ple, kui, mo, dola, zi. Nastavljamo mi i dalje po našem planu pješačke ture, ovo smo malo višli. Polako, polako, fleko. Tu je još jedan objekat ovaj. Drveta, odlično napravljen, fenomenalan objekat. Mada u nekoj fazi raspada, znači nema nikako ništa obloženo ovaj. Mada ovo drvo može 100 godina, ne znam kakav je krov gore, ne mogu da vidim s ove strane. To je to, drugari, sidemo lagano intervali trčanja. To se la Bunovići, u intervali kao što sam rekao. I lagano spuštim iz Bunovića, skrenut ćemo ka Gornjem Morinju. Do Gornjeg Morinja to nam nije puno daleko, ovaj, do crkve u Morinju. I vraćamo se opet ovamo ka Lepajmi, skrenut ćemo alternativnim putem ka Jereminu brdu, na doma Kječmište je skretanje, ovaj, to je to, idemo kasnije.